Dragi gosti, ja bih htio pozdraviti našeg posebnog gošću, doktoricu znanosti Andreju Bekić, da vam se obrati sa nekoliko riječi. Dragi Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem Antoneli i Hrvatskom kulturnom klubu na pozivu, ali i ideji o organizaciji proslave Dana državnosti Republike Hrvatske ovdje u Badenu. U godini u kojoj Hrvatski kulturni klub obilježava 25. obljetnicu djelovanja, ovo je dodatan simbolični doprinos Hrvatskoj zajednici u Švicarskoj. Uistinu je lijepo što zajedno možemo podsjetiti se na ključne trenutke novije hrvatske povijesti, ujedno među najznačajnijima za povijesni kontinuitet hrvatskog naroda i državnosti. Na današnji dan, prije 36 godina, konstituiran je prvi demokratski izabran Hrvatski sabor. Hrvatski narod, nakon prvih uključivih i demokratskih izbora, tada je odlučio vratiti se na politički zapad, gdje je oduvijek pripadao, a godinu dana kasnije, 1991. u lipnju, na referendumu je odlučio obnoviti svoju suverenost i graditi samostalnu, suvremenu, demokratsku državu. Taj put nije bio jednostavan. Morali smo se izboriti za slobodu i obraniti, što ne bi bilo moguće bez žrtve hrvatskih branitelja, doprinosa diplomacije, hrvatskih građana, ali niti bez iznimno važne potpore hrvatske dijaspore i iseljeništva, pa tako niti bez vas, vaših roditelja i hrvatskih sunarodnjaka ovdje u Švicarskoj. Svima veliko hvala. Upravo to jedinstvo i plebiscitarna podrška domovini bili su presudni za naš uspjeh i današnje mjesto u svijetu, gdje je Hrvatska u 30-ak godina postala prepoznatljiva kao lijepa, ali i uspješna i sigurna država. Na putu da budemo još uspješniji, to je mjesto povratka iseljeništva, računamo na vašu podršku. U tom svjetlu ja se veselim što ćemo mi ovdje na Dan državnosti provesti lijepe trenutke u tom zajedništvu uz Hrvatska kulturna društva, Silvije Strahimir Kranjčević i Kolovrat, uz mlađe i starije generacije, dobru glazbu, ali i fine zalogaje u prijateljskoj i, da tako kažem, obiteljskoj atmosferi. Ovom prilikom želim zahvaliti svima koji doprinose očuvanju hrvatskog identiteta izvan domovine, ovdje u Švicarskoj, jer hrvatski jezik i kultura i baština naša su najbolja legitimacija u svijetu, jer osim što nas čine prepoznatljivima, čuvaju i tisućljetnu opstojnost hrvatskog naroda. U to ime želim vam sretan dan državnosti i neka nam živi vječna i jedina Hrvatska. Sve najbolje svima i hvala. Lijepim riječima i jako nam je drago što ste danas s nama ovdje. A sada, poštovani gosti, kultura na djelu.